Dobar dan, poštovani gledaoci. U Bosni i Hercegovini danas se očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab istočnog i jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između 3 i 6, na jugu do 11, a najviša dnevna od 15 do 23 stepena. U istočnoj i centralnoj Bosni kratkotrajna stabilizacija donosi sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost prolaznog karaktera. Maksimalna dnevna temperatura iznosi će 18 stepeni u Goraždu i Zvorniku, dok će nešto hladnije biti u Bugojnu 15. U Sembjeri i Posavini većinom sunčano i suho. Živa u termometru neće prelaziti 19. podjok u Brčkom, a samo 2 stepena niže bit će u Tuzli. Sivi oblaci koji će dominirati u popodnevnim satima u nekim područjima neće kvariti dojam proljetnog vremena. Na zapadu i severozapadu uglavnom sunčano. Temperature će se kretati od 15 do najviše 19 stepeni u Velikoj Kladuši. Istočni i sjeveroistočni vjetar doprinijeće osjećaju svježine. Stabilna anticiklona će Hercegovini donijeti proljetne temperature, a stanovnici ove regije će moći uživati u sunčanom danu. Blaga oblačnost očekuje se samo u Livnu, Tomislavgradu i Gacku. Neum predvodi gradove s maksimalnom temperaturom, te će tamo biti 23 stepena, dok se u Tomislavgradu očekuje tek 14. U naredna 3 dana susjednu Hrvatsku očekuju sunčani intervali. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će 22 stepena u Splitu i Dubrovniku. Porast atmosferskog pritiska razbistrit će nebo nad Srbijom, pa se očekuju ugodne temperature. Ipak jutarnje neće prelaziti 11. podjok u nedjelju u Beogradu. U ostatku regije nešto drugačije vremenske prilike. Dok će danas obilje sunca biti u većini gradova, u Skoplju se u subotu i nedjelju očekuju padavine. Toliko o vremenu. Hvala na pažnji i ostanite uz program Oben televizije.